Povijesno-ljubavni roman Zavjet priča je o jednoj od najstarijih šibenskih legendi, o junaštvu djevojke koja je pomagala oboljelima za vrijeme kuge. Kad je vidjela da kuga uzima toliki mah da bi grad mogao izumrijet, jer znamo da grad čine ljudi, ne zidine, ona je otišla u katedralu i zavjetovala se Bogu, ako spriječi kugu i poštedi barem ovo što je ostalo ljudi, da će se ona odreći svoje ljubavi tadašnje i da će se zarediti u samostanu Svete Luce. A upravo je to spisateljici bila okosnica da se odluči na istraživački rad. Zanimalo ju je zašto se Šibenčani ne vjenčaju u svibnju, koji bi trebao biti najpogodniji mjesec u godini. I tako kopajući po podacima, istražujući, shvatila sam da u petom mjesecu jedini veliki događaj nakon što je kuga prestala je bilo oživljavanje samostana Svete Luce. Zaredile su se nove djevojke, jer su prijačne časne u biti umrle. Ostao je tako reći praznak na jednoj časnoj sestri. I između ostalog Jelena se tada zaredila. Tako da je to nekako meni bio nekakav dokaz da u toj legendi ima istina. Za Jelenu je u trenu ishlapila sva radost. Kao da je jedan uzdah utrnuo, poput zalutalog vjetra, plahim šapatom svijeću. More je otrglo ono najdragocijenije u njenom životu. Ono što joj srce brže pokreće, što joj tijelo grije i osmijeh krade. Ne obazire se na strasne šapate svojih vršnjakinja, okreće leđa kad je dozivaju da prošeće onih 40 metara gradskom šetnicom uz glavni gradski ulaz, kuda su se donedavno znale rado pod ruku provesti. Danas to više smisla nema. Ništa više nema smisla, čak niti festa kandele i serdele što tako rado iščekuju svake godine. Veliko je to slavlje. 3 dana fešta ulicama grada od 25. do 27. srpnja. Također, ova priča, pisana čak više od 5 godina, smještena je u doba kandijskih ratova, opisuje borbe protiv Turaka u 17. stoljeću, te svak koga interesira nešto iz tog razdoblja, tu to može pronaći. Ivici Poljičku, kao jednom od predstavljača, drago je što je Šibenik napokon dobio povijesni roman, kakav Krešimirov grad i zaslužuje. Imamo jednu dobru kombinaciju između povijesnih događaja, što dopušta svakom čitatelju da se uključi, da može i sam na određen način interpretirati to razdoblje, a onda ulazimo u jednu priču koja je uz to i ljubavna priča, jedna prekrasna priča, tako da možemo dočarati to razdoblje od nekoliko godina, možda najdramatičnije razdoblje u ukupnoj povijesti grada Šibenika. A 25. srpnja štovao se Sveti Jakov, te se centar proslave odvijao oko katedrale. 26. slavi se Sveta Ana na Gorici, a 27. što je sa Kristofor na Gorici i Varošu. Sigurno bi se iznenadila, možda i zabrinula, da je mogla zaviriti u dušu Jelenu. Unutra se ništa nije događalo. Nikakav nemir, nikakav sukob nije bjesno. Čudno je to zatišje u njene duše. Radnja romana započinje na proljeće 1647. kad su se borbe odvijale u neposrednoj blizini tvrđava Svetog Ivana i Barone, te izbor lokacije za predstavljanje nije slučajan. Koloper, inače rođena Zadranka, piše od srednjoškolskih dana, a Zavjet je njezin 7. napisani i 4. objavljeni roman. Šibenik, kaže, ima zanimljivu prošlost, a ova knjiga tek je početak njene ode ovom gradu. Vi ste zapravo rođena Zadranka? Jesam, ali sam se udala u Šibenik i nekako rodila sam tu djecu, 3 djece, i Šibenik osjećam kao svoj grad. Jednostavno ga volim kao da je moj grad. Isto tako želim naglasiti da je izvanredno opremljena ova knjiga, tiskana u duše u Zadru, jeli, volio bih da je u Šibeniku, ali eto, takve su okolnosti, jeli, da je tiskana u Zadru, glavno da je tiskana, jeli. I ja bih uz preporuku da pročitate tu knjigu, želio čestitati od srca našoj autorici, jeli, Orijani. Uz gradsku stražu, gradski komorni orkestar, predstavljače profesora Ivu Livakovića i predsjednika gradskog vijeća Ivicu Poljička, šibenske glumce koji su čitali ulomke, na sinoćnom događaju prisustvovali su i predstavnici grada i županije te velik broj Šibenčana.
Ukratko, promocija knjige kakva se u Šibeniku ne pamti.